0-3.
Pozivamo sve građane da priđu u dvorište opštine. Pozivamo sve građane da priđu u dvorište opštine. Građani Cetinja. Građani Cetinja. Grad u kome živimo i u kome časno podižemo svoju djecu sve više, a mimo naše volje liči na grad pod opsadom. Građani, zapitajmo se zašto su prisutne toliko brojne vojne snage u našem gradu. Da li su prisutne zbog odbrane grada i građana ili zbog nečega drugoga? Ako su zbog odbrane, onda nijesu potrebne. Cetinjani mogu sami odbraniti svoj grad bez ičije pomoći. Cijevi teškoga oruđa okrenute prema gradu i građanima, gradu, crnogorskoj svetinji, izazivaju nespokoj i navode na zaključak da su oni tu zbog nečega drugoga. Sada će vam se u ime djece Cetinja obratiti Marija Proročić i Svjetlana Martinović. Ja se zovem Marija i želim da vam kažem da mi je strašno žao što moji vršnjaci na Kosovo i u Srbiji ne mogu slobodno da se igraju. Ne mogu da razumijem zašto su neki nepoznati ljudi sa puškama došli u moj grad i unijeli strah u srce moje i mojih roditelja. Ja želim da sva djeca imaju tu sreću da se slobodno igraju i da ti ljudi što prije pođu iz našeg grada. I za to vas molim, otiđite što prije i puštite nas da se slobodno igramo i učimo. Bravo, Čini, bravo, Ja se zovem Svjetlana, imam 9 godina, imam oca, majku i 3 brata, koje volim najviše na svijetu. Želim da kažem svim odraslim ljudima svijeta da nemaju pravo da kradu naše djetinjstvo, da otimaju naš osmijeh, da nam lome igračke, a nude topove, da nam kradu očeve. Ja moga tatu ne dam ni strica ni ujaka. Ne dam ni strica ni ujaka. Želim ih na svom rođendanu sa svim onim poklonima koje su mi obećali. Želim ponovo osmijeh na njihovim licima.
a ne brigu. Ne razumijem što se dešava, ne razumijem zašto nas majka svake noći dugo drži u svom zagrljaju i govori da nas puno voli. Od čega se boji, pitam, a odgovora nema. Samo kaže, mirno spavaj. Ja želim, ali ne mogu. Ne mogu zbog vas velikih koji u uniformama i sa oružjem u rukama šetate kroz naš grad. Zato vas molim da se vratite vašim kućama jer i vaša djeca čeznu za vama. Bravo si, bravo. Odavde je prva iskra sjekla i gorela su naša nebesa. Ovo su okamenjene pelene mog naroda. Ovo je mjesto za koje pjesnik reče: dok ti postojiš, ja ne mogu biti bezbožnik. Ovdje je stolovala duhovnost i sabirale se dragocjenosti. Ovo je trezor Crnogoraca. Čak i u ovoj posljednjoj deceniji milenija, u godinama teške balkanštine, Cetinje je sačuvalo dostojanstvo i svijetle horizonte. A onda su ih narušili topovske cijevi i mitraljecka gnijezda. I to odjednom, kao zla slutnja. Došli su i oni, uniformisani, pod izgovorom da nas zaštite. I to je ono najteže, to licemerje. Tvrditi da ostavljaš najdraže u skloništima i sopstvenu zemlju u razoru i plamenu, a doći da štitiš nekoga ko nije u opasnosti. Prihvatili bismo njihov strah, njihovo izbjeglištvo, kao što smo prihvatali svih ovih godina, ili možda njihovu želju da odmore svoje ratničke duše. Ali nas nemaju od čega braniti, a ni zbog čega napadati. Ovdje nijesu izvori i uzroci njihove tragedije. Nije Cetinje NATO baza, nije ni tvorac, ni vaspitač njihovih vođa. Do njihovog neshvatljivog pojavljivanja ovo je bila oaza bezbrižnih, ali mirnih ljudi. Danas je, zahvaljujući njima, ono najopasnija tačka na kugli. Zato mi studenti koji smo ovdje stasali ili došli shvatajući ozbiljno prijetnje onih koji zaista ne liče na dostojanstvenu vojsku mog naroda. Prijetnje da će Cetinje uskoro biti oslobođeno kao Vukovar i Sarajevo. Poručujemo da nas ostave da se sami branimo. Znali smo to nekad davno i nedavno, a znat ćemo i u buduće. Ovo neka im bude molba, ali i opomena. Poštovani sugrađani, obraćam vam se prvenstveno kao majka dva dječaka u čija su se mala srca usadili strijepnje i nemir. Još uvijek ne shvataju što se dešava, ali osjećaju. Moj 8-godišnjak kaže: ne mogu da gledam televiziju, jer sve što vidim su bombe i opet bombe. Takve su misli i strijepnje sve naše djece. A mi smo im podarili živote jer smo ih željeli. I sve svoje nade i htjenja podredili njima. I zato nećemo dozvoliti da zbog bilo čijih interesa padne ni jedna dječja suza, da se otme ni jedan uzdah. Nećemo dozvoliti da umjesto cvijeća po parkovima sakupljaju čaure i da umjesto radosti u njima raste tuga. Zamolit ću vas sve pored kojih je dijete da ga podignete u naručje i tako pokažemo svijetu da su nam ruke pune zlata, a ne oružja, a naša srca puna ljubavi, a ne mržnje. Mislim da baš niko ne želi rat. Samo postoje oni kojima je rat sredstvo da bi održali postojeću poziciju u nekoj hijerarhiji vlasti
ili misle da bi s opštim ratom mogla biti izbjegnuta njihova odgovornost za učinjeno zlo. A u takav rat ne šalju ni sina, ni brata, ni oca. Porodice su im na sigurnom. I zašto oni ogriješeni pred Bogom i ljudima da nas svađaju sa vama koji ste tu ipak nevoljno? Zato molim sve vojnike da u svakom čovjeku, ženi i djetetu ovog našeg malog, ali velikog grada vide brata, sestru, svoje dijete. Nijeste nam potrebni ovdje, jer nas ne treba braniti od nas samih, a drugih neprijatelja mi nemamo. Mi smo uvijek bili jedinstveni i svoji. Nadam se i želim da vjerujem da u sebi molite Boga da sve ovo što prije i mirno prođe. Pozivam vas da priđete našem skupu, da tako i vi date doprinos najvećoj crnogorskoj svetinji miru i pokažete da se slažete sa nama. A poslije da na miran i dostojanstven način napustite naš grad, ali ne sa zbogom, već sa doviđenja i sa željom da se ponovo sretnemo, ali kao ljudi i prijatelji. U ime građana Cetinja obratit će vam se sugrađanin Milo Dapčević. Mnogo bih više volio da vam poželim dobar dan, kao što to obično svakodnevno činimo, nego da vam se danas sa ovog mjesta obraćam kao roditelj i građanin preplašen i zabrinut za sudbinu naših porodica, a prije svega za budućnost naše djece. Cetinje u svojoj časnoj istoriji nije nikad nikome dalo povoda da ga obilježe bilo kakvim epitetima, osim onih koji se odnose na čast i rodoljublje. Mi smo znali u svojoj istoriji biti utočište mnogim nevoljnicima koje je zla sudbina otjerala sa njihovih ognjišta. Nikad nijedan Cetinjanin nije te nevoljnike zapitao kako se krste i kojoj vjeri pripadaju, već je u njima prije svega vidio čovjeka kojem treba pomoći. Danas, zabrinuti za sudbinu naših porodica, mi smo se sakupili ovdje da postavimo pitanje zbog čega se nalaze u našem gradu ljudi u maskirnim uniformama koji su nepozvani došli u naš grad da izgledom, ponašanjem i prije svega naoružanjem unesu zebnju u srca svih nas. Moramo se zapitati zašto ti naoružani ljudi i sa kakvim namjerama hodaju našim gradom, dok njihove domove razaraju bombe i dok se njihove porodice nalaze u mračnim podrumima. Zar je moguće da je njihova svijest toliko pomućena da im je važnije straštiti našu djecu nego smirivati sopstvenu preplašenu mrakom i detonacijama bombi? Dragi sugrađani, ako je iko u svojoj istoriji iskusio težinu ratovanja i bratskih zađevica, onda je to Crna Gora. Na tom iskustvu mi, građani Cetinja, poručujemo svima da niko ni na koji način ne može poremetiti slogu koju ćemo danas svi zajednički ovdje iskazati. Cetinjani su uvijek i na svakom mjestu svojim ponašanjem bili i bit će putokaz bratske i građanske sloge za dobro svih, a prije svega naše djece, jer nam je krvavih podjela odavno dosta.
Želim sa ovog mjesta da poručim svima da Cetinje i njegovi građani imaju strpljenja, odlučnosti i snagu da sačuvaju građanski mir i istorijsku ulogu Cetinja i da neće podleći bilo kakvim provokacijama koje će makar i figurativno dati za pravo pod navodnicima bilo kome da vrši bilo kakve aktivnosti u našem gradu koje bi mogle poremetiti građanski mir. Da ne bi bili nedorečeni, građani Cetinja će spriječiti pokušaj bilo koga da naš opravdani protest zloupotrijebi u bilo koje lične ili političke svrhe. Jer htjeli to ili ne, mnoge, a prije svega zlonamjerne oči u Crnoj Gori, a i van nje su uprte u Cetinje i njegovu reakciju. Mi ne umijemo drugačije nego da sa ovog mjesta dignemo svoj glas i kažemo svima da Cetinje neće biti mjesto bratskih podjela i izgovor za novo počinjanje bratoubilačkog rata. Želimo da vjerujemo da civilna vlast u Crnoj Gori u skladu sa svojim izjavama ima snage da očuva građanski mir i da nas opravdano zabrinute dešavanjima u našem gradu uvjeri u istinitost njihovih namjera. Ukoliko naša nadanja u dobronamjernost aktuelne vlasti i njihovih namjera bude iznevjerena, građani Cetinja će naći mogućnost, kao i mnogo puta do sada, da zaštite sebe i svoje porodice. U nadi da nas aktuelna vlast neće dovesti u tu situaciju, sa još malo strpljenja očekujemo njenu brzu reakciju. Dragi sugrađani, molim vas da skupite svoju unutrašnju snagu i ne podlegnete bilo kakvim provokacijama od strane bilo koga i da svojim ponašanjem pokažete što znači biti Cetinjanin. Hvala vam, gospodo Cetinjani. Mogu samo da ga iskopiramo. Ovim je naš protest završen. O daljim protestima bit ćete blagovremeno obaviješteni. Sada vas molimo, kao što smo se dostojanstveno okupili, da se dostojanstveno i raziđemo. Hvala vam.